Dakle, kad sam razmišljala što reći da bude romantično, ako ništa, bar u istoj ravni sa poezijom Čičinom, nisam dobila pravi odgovor, ali sam se odlučila za sjećanje i mislim da svako od vas, ako ništa drugo, s vremena na vrijeme, zakorači u svoja sjećanja i tamo pronađe tračak nečeg romantičnog. Sjećanja. Koliko smo obilježeni sjećanjima? To mi je danas nešto o čemu razmišljam. Zima, autobus koji dolazi na Beogradsku stanicu, miris palačinki i slatkasti ukus kompota od Kajsija, moja nasmijana tetka. To je ono što me donekle odredilo u životu i uvijek vapim za toprinom, za onim osjećajem kada ti se neko obraduje kad se vratiš na dalekog puta. Ovih dana, ponukana raznim dešavanjima, nevidljivim oku posmatrača razmišljam o tajnim znakovima rasutim po drumovima života. Sjećam se Sombora, te davne 89. godine. Male crkve u centru grada i apatinske kole koja se pila tih dana. Sjećam se kako sam ga tražila na stadionu pretonom vojnika. Bila je to svečana zakletva. Stajala sam nad tribinama, umorna od puta i neispavana, osjećajući još podrhtavanje voza pod nogama. Popravljala sam kosu kao da je to najbitnija stvar na svijetu i gledala usplahireno, a onda se moj pogled zaustavio na njemu. Počela sam da mašem, ali me je iznenada zaklonila zastava koju je vjetar zatalasao, pa ni dan danas, poslije toliko godina, nisam sigurna da li me je u tom momentu vidio ili ne. A voljela bih da jeste. Kasnije smo se svojski izljubili i ostalo što sljeduje, ma znate već. Ali sam ja htjela da me on ugleda tad, kako mašim i kako se borim da ga vidim. I popravljam frizuru, ne bih li bila najljepša djevojka koja ikada ikoga čekala na ovom bijelom svijetu. Sjećam se poslije srbijanske varoši pretune crvenih paprika roga, koje su visile sa svega na što se moglo obisiti nanizani kanap. Bože, kako smo se samo ljubili dok smo išli glavnom ulicom. Samo kroz trepavice i u magli zapamtih i ovaj grad. Pa se sad pitam, ne tražimo li u svakome oko nas ili u svemu oko nas te djeliće rasutih sjećanja? Da li nastojimo da ih nesvjesno vratimo kroz druge ljude i slične situacije? Mislim da je tako. I hvala Bogu da jeste, jer sjećanje i nije ništa drugo do produženo bivstvovanje pod nebeskim svodom. Odgovorno to tvrdim. A sad, odoh dalje da istražujem i možda se pronađem kako usplahirena čekam da me on vidi dok vjetar duva. Hvala.